Evo, draga braćo i sestre, rekli smo da nas u psalmu Gospodin poziva da mu kličemo. On nas potiče na klicanje i na radost. Ali zato je važno da je naš pogled na Isusu i da blagoslivljamo Boga, da ga slavimo svojim životom i da molimo da se Bog proslavi u našem životu i da nam otvori duhovne oči, jer kaže, poziv je, dakle, Božje riječi, psalmiste, dođite i gledajte djela Božja. Nemojte gledati samo one loše stvari, nemojte na čitavom bijelom papiru gledati samo onu crnu točkicu i ništa drugo ne vidimo. Gledamo što Bog stvara i čini. Tada nam se, dakle, naš duh otvara za Božju perspektivu. A onda dolazi ohrabrenje i dolazi snaga i dolazi vjera, a potom je nadnaravna pomoć. Zato je to klicanje toliko važno, proslavljanje Boga, da ga blagoslivljamo. I kaže, evo, imamo razlog za veselje i za radost i zahvalnost, jer kaže, blagoslovljen Bog koji mi molitvu ne odbi i naklonosti ne odvrati od mene. Kad bi samo te riječi duboko uzeli u svoje srce, već bi bili toliko ohrabreni i već bi mogli, oslonjeni vjerom na Božju snagu, živjeti novim životom. Znači, ako padnemo, a padnemo 100 puta i 10 puta i 20 puta na dan, ali kad svratimo pogled na Boga, onda ponovno se dižemo. I to je naš posao. Bog nije zapovjedio da ne smijemo pasti, On zna da smo još uvijek u tijelu, da ćemo puno puta padati, ali da se vjerom oslonimo na njega, On će nas ponovno dizati. I to će biti pobjeda. Tako da je to radosna vijest, ono što Bog čini u našem životu. I o tome smo slušali u prvom čitanju. Dakle, slušali smo o Filipu koji je djelovao u Samariji i vidjeli smo velika djela, velika obraćenja i velika čudesa koja su se događala. I piše, čuli smo da je narod jednodušno poklanjao pažnju Filipovim riječima i da se obraćao. Kad bi to volio da se to kod nas tako događa, ili u današnje vrijeme u našem društvu. Zašto je jednodušno poklanjao pažnju? Kaže, zato što su slušali što je govorio, a onda su gledali čudesa i ozdravljenja koja su se događala, gdje su ljudi bili oslobođeni od svoga zla i od svojih boli i bolesti. Ljudi su to gledali i onda su vjerovali, zato što je on autentično svjedočio radosnu vijest. Vidite, ima jedna velika razlika kad neko dođe, neki govornik, i kada govori, i onda kada govori samo naučene stvari, a on sam nije te stvari proživio, te riječi nemaju snagu i on nije autentičan. Često puta isto tako, znači, kad svećenik ili vjeroučitelj na satu vjeronauka, kada govori, predaje o vjeri, ako on samo govori riječi znanja, a on sam ne živi to, to se neće ta vjera preliti kroz te riječi u srca ljudi. Ali ako je on autentičan svjedok, ako on živi to što govori, tada to ima snagu, dolazi Duh Sveti i zahvaća srca ljudi. I tada se događaju obraćenje. Mi trebamo autentične svjedoke. Znači, i to je prava evangelizacija. Koja je prava evangelizacija? Da kada donosimo radosnu vijest o tome što je Isus učinio za naše spasenje, da đavo, zlo i smrt nemaju zadnju riječ, nego Isus. I kada govorimo tu radosnu vijest, a u svijetu je premalo radosne vijesti, previše žalosnih i negativnih vijesti. I zato nas želi Isus upotrijebiti da donosimo radosnu vijest. A onda iza toga da se događaju znamenja i čudesa. Prošli puta, dakle, prošle nedjelje smo slušali o fantastičnom Isusovom obećanju, gdje je rekao da vi koji vjerujete da ćete činiti djela koja je On činio. I veće od ovih, jer ja odlazim Ocu, kaže Isus. Drugim riječima, Isus nas želi upotrijebiti našu vjeru, da se njegova djela po nama nastave događati. Filip se tako predao Gospodinu, on je dopustio da ga Isus upotrebljava. Filip je dopustio da on bude oruđe u Božjim rukama. Znate, i onda je po Filipu i njegovoj vjeri, dakle, je se Filip vjerom oslonio na Isusa, Isus nastavio činiti svoja djela i događale su se divna čudesa, oslobođenja, ozdravljenja. Time su ljudi doživjeli da je Isus živ. To je predivno svjedočanstvo. Ne samo da pričamo, dakle, o Isusu i da govorimo praznu slamu, nego govorimo o Isusu, a onda djelima pokazujemo da to stvarno djeluje u našim životima. I to je najveći dokaz da je Isus živ. Evangelizaciju bi trebala pratiti djela i znamenja i čudesa.
To je nekada bilo tako i danas treba biti tako. Isus je živ i ne mijenja se. Naravno uopće nije u pitanju da je duša najvrednija. Neko kaže treba samo spasiti dušu. I naravno da je duša najvažnija. Što ti vredi ako ti Isus ozdravi tijelo, a duša ti ostane bolesna, zarobljena grijehom, inače čovjek propadne. Dakle, duša je najvažnija, ali kada je Isus došao, šta je i koga je Isus sve liječio? On je došao i liječio i oslobađao kompletnog čovjeka, i dušu i tijelo. Zato što nas Isus voli, želi biti s nama u našim potrebama i želi nam dati dokaze svoje ljubavi da je tu stvaran Bog i da se može brinuti za nas ako mu to samo dopustimo. I zato treba našu vjeru. No i kada ljudi budu dotaknuti njegovom milošću i kada dožive Boga da se brine za njih, da ih oslobađa od tereta njihova života, da ih oslobađa i liječi, dakle i pomaže na raznim područjima, onda to dotiče njihova srca, da se onda mogu predati Isusu, da Isus spasi njihove duše i da počnu ljudi živjeti za Boga i za Božje kraljevstvo. To je evangelizacija, navještanje radosne vijesti, a onda pokazujemo djelima, vjerom, dopuštamo Isusu da čini svoja djela. Tak bi volio da se takve evangelizacije danas događaju u našem društvu. Da se danas u ovom, dakle, jednom razdrmanom dakle, društvu, gdje su razdrmane taj sustav vrijednosti i gdje ima toliko bolesnih i krivih stvari i ponuda koje ljude zavode na krivi put i odvajaju od Boga i od onih vječnih vrijednosti, od onih vrijednosti za koje se isplati živjeti. Tak bi volio, evo, da takvom svijetu donesemo radosnu vijest, da se ljudi vrate Bogu. No i kaže da kada su tako na Filipu vidjeli pravo svjedočenje, no da je bila velika radost u onome gradu, i to je posljedica evangelizacije. Da dođe velika radost i mi trebamo takvu veliku radost. I zato vas Bog želi upotrijebiti. Dakle, sve vas Bog želi upotrijebiti. On pita, mogu li te upotrijebiti? Ne da dođemo u crkvu ili na misu, samo da mi nešto primimo za sebe. To je jedna razina. Druga razina, da se stavimo Bogu na raspolaganje, da dođemo na drugi nivo vjere, da se stavimo Bogu na raspolaganje kako bi nas On upotrijebio, da budemo oruđe u njegovim rukama, da se Božje kraljevstvo po nama širi, da radosna vijest po nama dođe do drugih ljudi koji su nevolji u problemu. Tako te Bog želi upotrijebiti. Okreni se susjedu i reci svome susjedu, Bog želi i tebe upotrijebiti. Dakle, Bog želi i tebe upotrijebiti. I to je čast. Najveća privilegija koju možemo imati da živimo za Boga, da živimo za Božje kraljevstvo, da budemo oruđe u Božjim rukama za njegovu slavu, za spas mnogih. Za spas ovoga svijeta. I onda nam Gospodin u evanđelju govori o duhu branitelju, kojega će nam dati, kojega će nam poslati. I da govori o dva svijeta. U ovom svijetu zemaljskom koji je pali, posrnuli, koji živi za krive vrijednosti i ljude odvaja od Boga i vuče u grijeh, dakle u bezakonje, gdje je sve dozvoljeno, gdje je čovjek u centru i užitak i hedonizam. Uzmi sve što ti život pruža. A nastavak ide, danas je cvijet, a sutra uvela ruža. Pite susjeda, hoćeš ti biti uvela ruža ili hoćeš biti predivan cvijet? Znači, zato je toliko važno da živimo ispravno. Ne možemo se predati grijehu i grešnim užicima i onda misliti da nema posljedica. No, ima taj svijet, dakle, ove zemaljski pali, posrnuli, koji nas odgaja za krive vrednote i ruši sve Božje vrednote na kojima se isplati živjeti. Imamo Isusov svijet na koji nas On poziva i kaže da oni ljudima koji žele živjeti za Boga, za Božje kraljevstvo, da nas neće ostaviti na cjedilu, nego nam šalje Duha Svetoga branitelja. A se moramo odlučiti kome svijetu mi više vjerujemo, kojem svijetu više želimo predati svoje srce, za koji svijet mi želimo živjeti. Tko je tvoja prva ljubav? Da li te više privlači stvari ovoga svijeta koji nas zavodi, koji nas očara, pa začara i na kraju razočara, ili ćemo svoje srce pokloniti Bogu i Božjem kraljevstvu, da živimo za njega, da Bog bude naša prva ljubav i Božje kraljevstvo. Tko je naša prva ljubav? Za koje vrijednosti mi više živimo? I onda kaže, ovaj svijet ne može primiti duha branitelja. Ne poznaje ga, ne vidi ga, niti mu je stalo.
I zato su ljudi razočarani, a mi koji živimo za Boga, za Božje kraljestvo, Gospodin nam daje Duha Svetoga branitelja. Kaže, poslat ću vam drugoga branitelja da bude s vama zauvijek. Ako je Duh Sveti drugi branitelj, šta mislite, tko je onda prvi branitelj? Šta mislite? Ako je Duh Sveti drugi branitelj, znači, ovo je, znači zvone Petra, šta mislite, ko je onda prvi branitelj, ko bi bio prvi branitelj? Jer znate, Bog je, Isus je prvi branitelj. Kaže, ja sam bran dok sam bio s vama, Isus je prvi branitelj. Ali on je branio svoje učenike dok je bio na ovom svijetu i branio ih je samo na jednom mjestu, a to nije sve što je Isus želio. On je rekao, bolje je za vas da idem k Ocu, jer ako ja ne odem, branitelj neće doći k vama. Jer Isus mogao samo zaštititi dok je bio na zemlji uski krug ljudi. A kada je poslao Duha Svetoga koji je po čitavome svijetu prisutan, Isus po Duhu Svetom prisutan, sada može braniti sve ljude koji mu otvore svoje srce, koji ga trebaju i koji se vjerom oslone na njega. Isus zato kaže, neću vas ostaviti siročad. Neću vas ostaviti same, ne želim da budete nezaštićeni, želim se brinuti za vas. Neću vas ostaviti siročad. Jer vi znate tko je to siroče? Znate, jeste vidjeli kad siroče u vašem životu? Ta riječ siroče je toliko ostavila duboki trag u mome životu. Znam, dok sam bio mali, i onda kad smo znali ići nekod, i onda je tata znao mi pokazati, kaže, evo, To ti je pokazao na neko dijete, to ti je siroče. I ta riječ mi se toliko duboko urezala, siroče. Zašto je on siroče? Pa kaže, dijete bez oca, nema ni ti izgubio i oca i majka, nema nikoga. Drugi se brinu za njega ili djeti i bak, to ti je siroče, bez oca, bez majke, bez zaštite. Dijete siroče vrijedno žaljenja i potrebno pomoći. Znate, to je siroče. A Isus kaže, ja vas neću ostaviti siročad. Ne želim da vi živite kao siroče. Nego želim da osjetite da sam ja uz vas, da se možete u svim situacijama života osloniti na mene i da možete dobiti potrebnu pomoć i zaštitu. Vidite, nažalost, danas u ovome svijetu mnogi ljudi su postali siroče. Zašto su postali siroče? Zato što su izgubljeni, izgubili su se u ovome svijetu. Ovaj svijet ih je zaveo i oni su se odvojili od Boga i zato što su se odvojili od Boga koji je izvor života, koji je izvor sreće, koji je izvor svakog blagoslova i spasenja. I ono što đavo radi ovaj svijet da nas odvoji od Boga i da presušimo kad nismo povezani s izvorom i ljudi su postali siročat i sve im se u životu počelo raspadati. Kao izgubljeni sin, sjećate se izgubljenog sina, u početku dok je dobio od oca, znači bogatstvo, svoje nasljedstvo, onda je mislio, super, sada sve imam, dovoljno sam bogat i mogu uživati u životu. On je mislio kako je čitav svijet njegov i predao se grešnom hedonizmu i užicima. Dok se sve nije raspalo i gdje je završio? Završio je među svinjama. Da vas pitam, da li postoji nada za siroče? Da li postoji šansa da se siroče izvuče van i da bude spašen? Ili postoji šansa? Pa postoji. Što je trebao izgubljeni sin napraviti? Vratiti se svome ocu. I kad se vratio svome ocu, otac ga je oslobodio, očistio i ponovno mu je vratio izgubljeno dostojanstvo. Znači, kada smo siročat, kada smo bili odvojeni, sve nam se raspalo, ima šanse za takve ljude, za svakog čovjeka na ovome svijetu, koje svoje srce i svoje oči okrene prema Isusu, ima šanse, jer je Isus poslao Duha branitelja, da se bori za te duše, i đavo se bori za te duše, ali i Isus se bori za te duše. I ako oni svoje srce, svoje oči okrenu prema Isusu, dakle Isus dolazi u sili i snazi Duha Svetoga, da uništi djela tame i da ih oslobodi, da obnovi i cijeli njihove živote, da ih obnovi, da ih ponovno podigne. Zato Isus kaže, neću vas ostaviti siročad, želim biti s vama i uz vas. Želim vam biti oslonac i pomoć. Želim se boriti s vama za vaše životne situacije i nerede i probleme u kojima se nalazite. Tako da vas mogu izvući van.
Vaša snaga nije od vas sami, vaša je snaga, kaže Isus, od mene. Zato nam Isus šalje branitelja da bude s nama zauvijek. No, od čega nas Duh Sveti brane? Jel bi mogli nabrojati od čega nas to Duh Sveti brane? Evo, tam ćemo početi onda s ove strane, gdje su te švedske ljestve, tako da vidimo od čega nas Duh Sveti sve brane. Sad bi mogao, ja sam tu samo napisao 7 stvari i to je malo, no i svaka ta stavka bi mogla biti jedna propovijed od pola sata. No, a ja ću samo nabrojati, da čujete, da razmislimo od čega nas Duh Sveti brani, da budemo toliko sretni i zahvalni Bogu što nam je dao Duha branitelja. I da mu se molimo, sve više otvaramo i sve više tražimo njegovu prisutnost i utjecaj u našim životima. Dakle, od čega nas Duh Sveti brani? Brani nas od ovog zavodničkog svijeta, dakle od ovog svijeta koji nas zavodi i vuče na stramputicu i želi odvojiti od Boga. A s tim u vezi, dakle, brani nas Duh Sveti od naše izgubljenosti. Tako da ne budemo siročad, dakle, da se ne izgubimo u ovom svijetu koji je pun loših, lažnih i krivih ponuda koje privlače i zavode, zasljepljuju. I onda mi tome predamo svoje srce, na kraju budemo kao izgubljeni sin, razočarani, sve nam se raspadne, a onda dok mi to sve izgubimo, na kraju izgubimo i sami sebe. I Duh Sveti ne želi to za Božju djecu. I on ne želi braniti od takvih zavođenja, zastranjenja. Zatim nas Duh Sveti brani od zloga. Dakle, brani nas od đavla, od njegovih napada i od njegovih zamki. Znate da je to borba za duše. Đavo itekako pokušava sve živo, sve moguće da se bori za duše, da ljude odvoji od Boga, da upropasti duše. On uvijek dolazi da stvara pakao, da zakolje, da uništi, da upropasti. Ali Isus je dobar pastir i ako se mi Isusu predamo, onda kad đavo dođe, Isus podigne svoj štap i udari toga vuka da on mora bježati. I tako da smo pod Isusovom zaštitom ili okriljem sigurni. Dakle, Duh Sveti nas brani od đavla, od njegovih napada, od njegovih zamki. Mi po ljudsku nemamo snage da bi se mogli obraniti od đavla. Lukavije, inteligentnije, ima veću duhovnu snagu, ali kada smo s Isusom, mi participiramo u Isusovoj pobjedi. Kad smo s Isusom, mi participiramo u njegovoj zaštiti. Nek se primakne samo, Isus ga je zgazio i pobjedio za nas. I ne samo to, nego nam daje autoritet i vlast da ga mi možemo odbiti. Ali to samo pobjednici nad đavlom možemo biti s Isusom. Koliko se đavo bori za naše duše, koliko da razori članove vaše obitelji, da razori brakove, da razori obitelji, da upropasti vašu djecu, da donosi nered i donese nered u ovaj svijet. To je prava borba. Ljudi, koliko mi trebamo danas branitelja? Ko će dovesti branitelja, njegovu prisutnost u ovaj svijet? Okreni se susjedu i reci, pa mi kršćani. Okreni se, mi kršćani ćemo donijeti branitelja, dovesti ga. Ako ga mi ne donesemo u ovaj svijet, šta mislite, kak će Duh Sveti doći? A mi slabo radimo na tome, jer previše mislimo drugim stvarima, premalo smo prostora dali Duhu branitelju. Zatim nas Duh Sveti čuva od grijeha i od ropstva grijehu. Znate, sami u svojim snagama, pala grešna narav, mi smo skloni da pogriješimo i da padnemo. A kada Duh Sveti branitelj dođe, on će nam dati snagu da nas brani od grijeha, od tih kušnji i napasti, da ne padnemo u grijeh, nego da se možemo oduprijeti toj kušnji i da možemo nadvladati. A Isus kaže, tko griješi, on je rob grijeha. I onda kada smo pali, posrnuli, jer smo samo ljudi i Bog zna da ćemo padati. Kaže, nije najgore pasti, samo dođite k meni, ja ću vas podići. I onda kad dođemo Isusu, on lomi lance grijeha, jer Isus ne želi da mi budemo robovi grijeha. Bog ne želi da njegova djeca budu robovi. On želi da budemo slobodni, a samo s Isusom možemo biti slobodni od grijeha. I da đavo kroz taj grijeh ne može rovariti u našim životima, trovati, dakle, razarati, krasti nam blagoslove i sreću. Zato trebamo Duha branitelja. Tako da budemo slobodni, a ne robovi grijeha. No i da možemo nadvladati te napasti i grijeh. I kada padnemo, da nas Bog ponovno digne, da ponovno možemo hodati u slobodi djece Božje. Zato nam treba Duh Sveti branitelj. I ne samo to da budemo slobodni, nego da živimo kao kraljevska Božja djeca. Svoje dostojanstvo i da budemo u ovom svijetu svjedoci. Kao Filip. Da širimo radosnu vijest. Da napunimo i natrpamo ovaj svijet radosnu vješću, pa će biti manje žalosne vijesti.
Ali Bog treba ljude koji će biti oruđen u njegovim rukama. Jesi li ti taj čovjek na koga se Bog može osloniti? Da li tebe Bog može upotrijebiti? Hoćeš li mu se staviti na raspolaganje? To će tebi biti veliki blagoslov. Zatim nas Duh Sveti oslobađa i štiti od krivnje. Jer dok smo u stanju krivnje, ne možemo živjeti u vjeri. Zatim nas Duh Sveti štiti, dakle, i čuva od straha. Brani nas od straha. Da vas pitam, u zadnje vrijeme, jeste imali kakvih strahova? Malo od korone? Jesi se bojala potresa i tako malo? Znate, toliko strah nas je ulovio. I neki su skroz u panici, neki su skrenuli koliko od toga straha. Da više ne mogu normalno funkcionirati. Prođe kamion za drma po cesti malo, cesta, kuća se malo zatresi, već bježe van, misle da opet se trese. Koliko nam je to ostalo u duši. Koliki strahovi. Bog kaže, ne želim da strah vlada tvojim životom. Jer imaš kakav strah. Strah nije za Božju djecu. Kaže, strah je duh. I koji se boje nije savršen u ljubavi, niti se predao u vjeri, oslonio na Boga. Vidite, Duh Sveti vas dolazi zaštititi od straha. Da se oslonite vjerom na Boga, da imate njegovu snagu i da strah odbacimo. Jer strah privlači ono čega se bojimo. I Bog ne želi da njegova djeca žive u strahu, nego u slobodi, u radosti, u povjerenju. Jer znamo da je Bog veći i jači, da će nas zaštititi. No, tako da nas Duh Sveti čuva od toga, brani nas od straha, zatim od tjeskobe, od depresije, od očaja. Evo, nedavno sada u ovo vrijeme baš razmišljamo o jednoj obitelji koja je tako nenadano, tako se brzo to odvijalo u ovoj koroni, da je izgubila, dakle, čovjeka, 55 godina, muža i oca obitelji. I kada je otišao, nitko nije niti očekivao da će se tak brzo razvijati, tako je brzo otišao da se nismo stigli niti okrenuti inače. Izgubili su divnog muža i divnog oca obitelji, no i nisu se čak stigli od njega niti oprostiti. A sad mislim i na Franju Toljanića na Krku, oca 12 djece, koje je to isto tragedija. I vidite, i samo ode i nema ga više. Znate, velim, i prvom i drugom primjeru, ljudi su bili toliko pogođeni i može slomiti čovjekovo srce i čovjek može prasti ne samo depresiju, nego i očaj, da vidiš samo to zlo i gubitak i ne može se boriti. No, međutim, kad Duh Sveti dođe, branitelj, ja mislim na ovo prvo, na Ivana i na njegovu obitelj, no i kada su, dakle, i slomljeni i pogođeni u dubokoj boli, došli Gospodinu i svoje srce oslonjeno na Boga, Isus dolazi po Duhu Svetom da podiže tu tugu, da liječi te rane, tu prazninu, da uzima tu bol i da im da naravno snagu, da se mogu držati, da mogu ići. Bez Duha Svetoga branitelja bi ih taj oče, ta tragedija bi ih uništila i ne bi imali snage više živjeti, niti volje za životom. A Duh Sveti branitelj dođe i onda ih jača i vodi. Mislim na jedne roditelje, kad sam bio u Čazmi tamo, desetak, dakle, dijete njihovo 10 godina je bilo staro i nesreća i izgubili dijete. A nisu baš bili u vjeri, oni su bili toliko pogođeni, toliko očajni, da su mislili, baš su se prepustili i samo se život je raspadao, čak je otac mislio samoubojstvo, nema više smisla i tako dalje, živjeti, koliko ih je to pogodilo, jer dijete im je bilo Bog, a nije im Bog bio Bog. I onda su ih preporučili da dođu, dakle, onda su došli k nama, pa smo molili i Bog je podigao teret, otvorili su svoje srce za Boga, Duh Sveti je došao da ih ohrabri, on je naš tješitelj, da ih utješi onom utjehom kojom niti jedan čovjek ne može utješiti, no i da im da snagu. I na jedan put liječi njihovo srce, otvara se perspektiva, vide svoje dijete u naručju Oca Nebeskog, u Isusovom zagrljaju, znaju da je nebo naš dom i da tamo putujemo. I onda ih ohrabri i na jedan put ponovno imaju snagu. Bez duha bi posrnuli, bez duha bi sve bilo uništeno i bez smisla. I kada dolazi branitelj, sve se okreće i sve možemo, s njim možemo nadvladati tamo gdje ljudskim snagama ne možemo. A onda u financijama, jedan biznismen, dakle u 48. 68. godini, kada je biznis mu propao, i, znači kada bi to uspoređivali, oko 20 milijuna sa današnjim vrijednostima, 20 milijuna dolara štete. Kad bi vi doživjeli jedan takav krah, kako bi vam bilo? I čovjek je psihički skrahirao i doživio živčani slom.
No, i završio na psihijatriji. I onda, znači, malo po malo, svećenik je dolazio k njemu, razgovarao, čovjek otvorio svoje srce, primio Isusa, njegovo oslobođenje je doživio, primio Isusovo spasenje, obnovio se, za 6 godina on je ponovno sve stvorio, jer je bio jako sposoban. Đavo ga želi uništiti, ali kada je Isus došao, i Duh Sveti branitelj, on je obnovio snage, da je stavio oslonac na Boga i počeo sve s Bogom ponovno stvarati i sve stvorio. U 54. godini već ponovno sve imati. U 58. godini ponovno tragedija, nesreća, ponovno. Mate, i kak se bavio proizvodnjom soli, iz skladište došla poplava i odnijela svu sol, šteta preko 2 milijuna dolara. Preko. I opet sve ispočetka, opet mu je sve uništilo. I kada dolazi svećenik, kaže, i on je, ovaj je pjevao i slavio gospodina i mislio da je ponovno poludio, kaže, nisam poludio. Voda je odnijela svu sol, ali nije odnijela vjeru iz mojega srca. Isus je u mome srcu i njegova snaga i Duh Svet je sa mnom, ja ću ponovno sve to imati i stvoriti. Vidite, prije ga je skršilo, doživjelo živčani slom, a sada s Isusom, s Duhom Svetim, koji je branitelj, imao je snagu i da ovu tragediju nadvlada i da ga ne slomi, nego da se osloni na Isusa i da ide ponovno naprijed. Ponovno se diže. Za 6 godina je postigao, dakle ne samo da je obnovio sve, nego veće bogatstvo je stvorio nego je imao ikada u životu. S Bogom uvijek pobjeđujemo. Zato bih vam danas stavio posebno na srce, evo, da trebamo Duha Svetoga, da trebamo branitelja u sebe. Isus je otišao Ocu s tim razlogom da nam pošalje drugog branitelja, jer zna da ga trebamo. Tako da nas On brani od svih ovih zala i napada zla i zloga i ovoga svijeta. Da ne padnemo, ako padnemo da nas podigne. I da nam da snagu da možemo biti više nego pobjednici s Kristom u svim nevoljama života. I ne samo da mi budemo pobjednici, nego da tu radu vijest, poput Filipa, da donesemo u ovaj svijet ljudima koji su se izgubili u ovome svijetu, jer nisu poznavali Boga, niti su živjeli za Boga i za Božje kraljevstvo. Evo, Gospodin nas potiče da se molimo Duhu Svetom, da bude On naš branitelj, da mu se predamo, a mi mu otvorimo danas srce. I vidite gdje vama Duh Sveti branitelj treba najviše u ovom trenutku vašega života. Trebate li vi Duha Svetoga branitelja? Jer bi On dobro došao. Okreni se samo svome susjedu, lijepo mu se nasmiješi, jer ga i ti trebaš. Jer trebate Duha Svetoga branitelja. Pogledaj svoga susjeda. Dakle, molimo se da Duh Sveti branitelj dođe. I da mu se predamo. I kada mu se predamo u vjeri, tada on počinje raditi, djelovati. On treba vašu vjeru. U onoj mjeri u kojoj se predamo, u toj mjeri će on i djelovati. I ne samo da djeluje nama za pomoć, nego želimo da nas upotrebe poput Filipa, da mi budemo oruđe Božjim rukama, da se radosna vijest širi u ovaj bolesni svijet. Neka bude tako. Amen. Gospodine Isuse, svojoj crkvi ostavio si blago evanđelja i sakramenata. Dario joj duha ljubavi prema svakom čovjeku, molimo te. Ošali nam duha svojega svetitelja. Gospodine Isuse, kršćani žive u različitim zvanjima. Obdavi ih svojim duhom da radosno i zauzeto ispune svoj poziv, molimo te. Pošalji nam duha svetoga branitelja. Gospodine Isuse, Tvoji misionari, potaknuti duhom, pronose Tvoje ime svijetom. Umnoži broj navjestitelja svoga imena, molimo Te. Pošalji nam duha svetoga branitelja. Gospodine Isuse, zemaljska domovina, mjesto je naše čovječnosti i našega kršćanstva. Daruj nam slobodu i mir, molimo Te. Pošalji nam duha svetoga branitelja. Evo sada kratko u tišini donesite Bogu i svoje vlastite molitve i svoje nakane. Sve one situacije gdje trebate duha svetoga branitelja u svome životu. Molite za njegovu nadnaravnu pomoć. Gospodin nas danas potiče da mu kličemo. On nas potiče da ga blagoslivljamo i da primiši Božji blagoslov
da to ne držimo samo za sebe, sebično, samo za svoju obitelj, da danas u ovoj misiji ne tražimo Boga za milost i pomoć samo za sebe. On želi da proširimo svoje horizonte, da gledamo na ljude u ovom svijetu jer nas želi upotrijebiti. Samo po nama njegova milost može doći u ovaj svijet. Samo po nama se Duh Sveti branitelj može osloboditi svoju silu. Po našim molitvama i vjeri on može osloboditi svoju snagu da bi po nama i našem služenju mogao dotaknuti druge ljude. Da mi budemo svjetlo. Zamoli Gospodina, Bože, želim biti kao Sveti Filip. Đakon koji imao četiri čeri divne djevice, četiri kćeri proročice, koji je tako divno, predivno ostavio nasljedstvo i vrijednote prenio na svoju djecu. Tako, Bože, želimo mi da podigneš naše roditelje, da prave vrednote prenose na svoju djecu, da se ta vjera nastavi prelijevati, onda po nama, Gospodine, da se tvoje vrijednosti nastave prelijevati u ovaj ranjeni, bolesni svijet, da ga ispunimo mi, kršćani, tvoja djeca, da ga ispunimo radosnom vješću. I što više donesemo tebe, Isuse, tvoje svjetlo, tvoju radosnu vijest, da tama iščezava. I zato molimo te, Duše Sveti, branitelju, ti nas brani od svih napada zla i zloga. I kada padnemo, ti nas ojače da se dignemo i da budemo više nego pobjednici u Kristu Isusu u svim okolnostima života. Molimo za duhovnu i materijalnu obnovu, ne samo za nas i naše obitelji, nego za čitavu našu župnu zajednicu i naš hrvatski narod. Sve nas, Gospodine, blagoslovi i obnovi po snazi ove mise, po Kristu, Gospodinu našemu.